Hrvatska i slovenska politika ostale su šokirane skandaloznim govorom predsjednika Europskog parlamenta Antonija Tajania, koji jučer na ceremoniji u povodu dana sjećanja u blizini Trsta uskliknuo: živio Trst, živjela talijanska Istra, živjela talijanska Dalmacija. Protiv ovakvog revizionizma i nacionalizma na noge su se digli europarlamentarci iz jedne i iz druge zemlje, slovenski premijer i predsjednik, a najviše se očekivala reakcija hrvatskog premijera Andreja Plenkovića, koji je u više navrata na HDZ-ovim skupovima i pri službenim posjetima Tajania nazivao prijateljem. Evo kako govori prijatelj Hrvatske koji je u slobodno vrijeme član Berlusconijeve stranke Forza Italia. Viva Trieste, viva l'Istria italiana, viva la Dalmazia italiana, viva Jezuli italiani. Nisu ovo riječi kakvog talijanskog drugorazrednog nacionalista u lovu na pokoj glas ekstremnih birača. Ovo je stav predsjednika Europskog parlamenta Antonija Tajania s ceremonije u povodu obilježavanja Dana sjećanja u talijanskoj Bazovici, koju je najavio kao odavanje počasti žrtvama svih režima u Ujedinjenoj Europi. Non possiamo permettere che una dittatura efferata, ripeto, una dittatura comunista come quella di Tito, ripeto, in Venezuela quello che è accaduto qui. È una vergogna. A spomenuto prijateljstvo Tajania i Plenkovića prezentirano je gotovo kao i prijateljstvo Tajania i Hrvatske. Od kampanje za izbore 2016. do službenog posjeta Zagrebu 2017. Prvog potpredsjednika Europskog parlamenta Antonija Tajania, bivšeg povjerenika u Europskoj komisiji, mog velikog prijatelja koji nam je došao dati snažnu potporu. Evo, zahvaljujem mom prijatelju, predsjedniku Europskog parlamenta Antoniju Tajaniju. Ministrica vanjskih poslova poručuje: na potezu je Europski parlament. Mislimo da je prije svega sada na Europskom parlamentu da se očituje o tome, radi se ipak o prvom čovjeku Europskog parlamenta, a o tome što ćemo napraviti ćemo vidjeti. U svakom slučaju, revizionizam kakav smo čuli u dijelovima govora je svakako neprihvatljiv za Hrvatsku. HDZ-ove europarlamentarke šokirane. On je jedan ozbiljan političar koji ima određenu težinu i od kalibra, tako da ovo je stvarno šok. Narod Dalmacije, Istre, pa i Pelješce, evo jučer sam to baš provjeravala, se dobro sjeća njihovog terora talijanskog i mislim da je apsolutna izjava izvan svih, izvan konteksta i nedopustiva. Predstavnik talijanske manjine zatečen, kao i drugi europarlamentarci koji nisu u istoj političkoj obitelji kao Tajani. Ovo je slabo objašnjivo, pogotovo za one koji poznaju gospodina Tajania, koji je uvijek bio umjeren političar. To što on govori pokazuje da nema ozbiljnu političku kulturu, da ne poznaje zemljopis, ne poznaje povijest i ne poznaje današnje odnose između građana Istre i nas i sa odnosi sa Ezulima, odnosno onima koji su otišli iz Istre. Potpredsjednik Sabora koji posljednjih mjeseci bježi od kamera spremno je ovaj put iskoristio fokus objektiva da zaprijeti Tajaniju. Ja mu preporučio da te svoje ideje prodaje negdje drugdje, u Hrvatskoj mu to neće proći. Ovo je Hrvatska država, za nju je puno krvi palo, stvorena u Domovinskom ratu i hrvatski branitelji i hrvatski narod to sigurno neće dozvoliti, a on ako mu to prolazi nek prodaje u Europskom parlamentu, u Hrvatskoj neće. Sada je na potezu Tajani da dokaže je li jače prijateljstvo prema Hrvatskoj ili želja za glasovima talijanskih nacionalista. Marko Perožić, N1. Idemo sada do središnjice HDZ-a, ondje je Hrvoje Krešić koji prati sjednicu vrha HDZ-a. Hrvoje, vidjeli smo mnogobrojne su reakcije na ovu skandaloznu izjavu predsjednika Europskog parlamenta. Ipak najviše smo očekivali izjavu predsjednika HDZ-a, premijera Andreja Plenkovića, koji je više puta proteklih godina Tajania nazivao prijateljem ne samo Hrvatske nego i osobnim prijateljem. Da, to smo naravno i pitali premijera ovdje i predsjednika HDZ-a. Spustio se ovdje među novinare prije početka sjednice predsjedništva HDZ-a i kaže da najoštrije osuđuje ovakvu izjavu, odbacuje izjave koje bi imali bilo kakvu teritorijalnu pretenziju prema Republici Hrvatskoj. Andrej Plenković tvrdi i da je ostao iznenađen ovakvom izjavom Antonija Tajania, za kojeg kaže da ga poznaje više od 6 godina i da nikada ničim nije dao naslutiti da bi mogao
imati ovakve stavove. Ipak čini se da je izostala određena namjera da se povuče neki dodatan potez, da se naprave vrlo odriješiti i jasni koraci prema Tajaniju i prema Europskom parlamentu, pa čak i prema Republici Italiji, kakav su recimo napravili slovenski političari. Kaže dakle Plenković da će očekivati, da očekuje da svoju izjavu pojasni Tajani. Trajala je danas sjednica, plenarna sjednica Europskog parlamenta u Strasburu. Sve što je Tajani rekao je da se ispričava ako ga je netko krivo shvatio, a nisam siguran da ovdje se nešto uopće ima za krivo shvatiti. Želio sam osobno izaći pred medije i komentirati ovu izjavu predsjednika Europskog parlamenta Tajanija koju je dao jučer u Basovici. Najoštrije i osuđujem i odbacujem njegovu izjavu koja određenim svojim elementima ima natruhe i teritorijalnih pretenzija i revizionizma. I hrvatska vlada i Hrvatska demokratska zajednica se tome najoštrije protive. Danas sam razgovarao sa predsjednikom Europskog parlamenta Antonijem Tajanijem. Kazao sam mu da smo bili izrazito nezadovoljni takvom izjavom koja je neprimjerena i tražimo pojašnjenje te izjave. Ja očekujem da će se to danas tijekom dana dogoditi. Hrvatska vlada i Hrvatska demokratska zajednica će se uvijek snažno protiviti bilo kakvim izjavama koje bi mogle imati bilo teritorijalne pretenzije, bilo ići za nekim revizionističkim elementima. Ono što je bila moja zadaća, je moja uloga, s obzirom da je i predsjednik institucije i pogotovo što je u samom govoru, ja sam ga sada u miru preslušao svih tih 8 ili nešto minuta, rekao da to govori i kao predsjednik Europskog parlamenta, ali naročito se referirajući na element žrtava. Dakle, na element žrtava. Međutim, za nas je takva formulacija u kojoj se na talijanskom, ako kažete, živjela talijanska Istra ili talijanska Dalmacija, malo toga može interpretirati drukčije od onoga kako se to ovdje razumije. Ja pretpostavljam da će on u svom objašnjenju reći da je mislio na publiku koja je tu, a ne na teritoriji, što sam uvjeren da nije, i to mi je on vrlo jasno i demantirao. Hrvoje, natuknuo se malo prije da to objašnjenje koje očekuje i traži premijer od svog prijatelja, kako sad kaže kolege, je stiglo i to vrlo brzo. Antonio Tajani je očitovao se na sjednici Europarlamenta. Što je rekao? Da, dakle, trajala je plenarna sjednica Europskog parlamenta u Strasburu i nije to napravio Tajani samo inicijativno, nego je na reakciju hrvatskog europarlamentarca Jona Jakovčića, koji je tražio isto ovo što je najavio i Andrej Plenković, dakle, objašnjenje da Tajani pojasni što je rekao, tražio je, dakle, da bude jasno izrečeno što je zaista Tajani mislio, zašto je takvu frazu upotrijebio i kako to da se uopće doveo u takvu situaciju. Antonio Tajani to nije učinio, dakle, Antonio Tajani se nije ogradio od vlastitih izjava, samo je rekao da mu je žao, ponavljam, ako ga je netko krivo shvatio, a ne znam ponovo što se ima krivo za shvatiti u rečenici živjela talijanska Istra, živjela talijanska Dalmacija. To je samo dio ovog njegovog govora koji je dio predizbornog skupa u Italiji, u velikom zamahu kampanja za lokalne izbore. Neki rezultati već istižu, a to je naravno i uvertira za europske izbore. Očito u stranci Antonija Tajanija, Forza Italija, traže način kako da se nose sa drugom jakom desnom, pa čak i po nekima ekstremnom desnom strankom u Italiji, a to je Lega Nord, dakle Sjeverna Liga, koja se već neko vrijeme obračunava i sa Francuskom i sa imigrantima. Očito su odražili nekog svog vanjskog neprijatelja kojim će mobilizirati svoju biračku bazu ljudi iz stranke koja je, dakle, sestrinska stranka unutar pučana, Antonio Tajani i njegovi suradnici. No, ponovimo još jednom, nije se ispričao, ne vidi što je krivo rekao, žao mu je samo ako su ga krivo shvatili. Il mio riferimento all'Istria, alla Dalmazia italiana. Moje spominjanje talijanske Istre i Dalmacije nije ni na koji način bio pokušaj teritorijalnog revizionizma. Referirao sam se na istarske i dalmatinske ezule koji govore talijanski i na njihove sinove i unuke koji su bili prisutni na događaju. Uspostavljajući povijesnu istinu, bilo je moguće podcrtati odnose Hrvatske, Italije i Slovenije.
Danas su to zemlje povezane čvrstim prijateljstvom. Mir je to koji traje i koji je najbolji primjer kako je Europska unija jedna priča o uspjehu. Žao mi je ako su moje riječi bile krivo interpretirane. Nije mi bila namjera nikoga uvrijediti. Želio sam samo poslati poruku mira među narodima. Nadam se da se ovo što se sada dogodilo više nikada neće ponoviti. Bio je to dakle Antonio Tajani malo prije sa plenarne sjednice u Strasburu, a u međuvremenu su reagirale i druge institucije u Republici Hrvatskoj. Reagirao je predsjednik Hrvatskoga sabora Gordan Jandroković, koji je čvrsto osudio ovakav način komunikacije, ne ostavljajući nikakvu dvojbu oko toga, dakle, na koji način treba tumačiti ovakve riječi Antonija Tajanija i što je on zaista rekao. A reagirala je i predsjednica Republike, koja kaže da je povijesni revizionizam i iredentizam nedopustiv, te da će ona o svemu obavijestiti institucije Europske unije, Europske komisije i Republike Italije. Moram priznati da je pomalo ironično, dakle, da se danas protiv povijesnog revizionizma obračunavaju oni koji su nekada narodu objašnjavali kako su neki pozdravi zapravo starinski hrvatski pozdravi, a ne fašizam. Hvala ti, Hrvoje. Hrvoje Krešić javio se iz središnjice HDZ-a.